Evo nas ponovno u emisiji Hrana bez stresa. Škola vrtlarenja je program udruge BioVrt u skladu s prirodom koji se sastoji od 5 do 10 radionica godišnje koje će se održavati od svibnja do jeseni u prosjeku jedna do dvije radionice mjesečno. Radionice, odnosno školu vrtlarenja, vodi gospođa Silvija Kolar Fodor, predsjednica udruge BioVrt u skladu s prirodom. Svi sudionici, odnosno sudionice škole vrtlarenja, imati će priliku tako naučiti sve potrebno kako bi mogli sami kreirati svoj BioVrt i proširiti znanje o prirodi koja nas okružuje. Škola je zamišljena za sve zaljubljenike u prirodu, neovisno o predznanju. Svaka radionica biti će kombinirana i sadržavati će i praktični i teoretski dio, a teme će se preklapati ovisno o sezoni i životnom ciklusu BioVrta. No da ne bi ja previše o tome duljio, u nastavku možete poslušati razgovor našeg Roberta i gospođe Silvije Kolar Fodor. Razgovaramo sa gospođom Silvijom Kolar Fodor, predsjednicom udruge BioVrt u skladu sa prirodom, a sve to povodom otvaranja škole vrtlarenja koja će se otvoriti 4.5. u Novom selu Rok. Gospođa Silvija, dobar dan. Dobar dan. Pa evo sad sam početak možda da napravimo nekakav uvod u svezi otvaranja ove škole vrtlarenja. Da, prvo ću reći osnovno o udruzi. Udruga BioVrt u skladu s prirodom je nevladina i neprofitna organizacija osnovana 15.4.2012. godine i radi na promicanju i edukaciji o životu u skladu s prirodom, podizanju svijesti o održivom razvoju, promicanju očuvanja biološke raznolikosti te na promicanju ekološke i organske proizvodnje namirnica i svih biljaka općenito. Iako mlada udruga, zapravo djelujemo već od 2006. godine putem raznih foruma, internet strane, najviše internet stranice www.biovrt.com. A tako, škola vrtlarenja je program udruge BioVrt u skladu sa glavnim ciljevima udruge. Dakle, edukacija o vrtlarenju u skladu s prirodom i promicanju povratku prirodi. Škola vrtlarenja je program koji se sastoji od 5 do 10 radionica godišnje i koje će se održavati od svibnja do jeseni u prosjeku jedno do dvije radionice mjesečno. Radionice će biti održavane subotama u razdoblju, odnosno vremenu od 9 do 14 sati i u to je uključena pauza za užinu. Mjesto održavanja je u samo BioVrtu, a BioVrt se nalazi u Novom selu Rok, to je 7 km od Čakovca. Škola, odnosno radionice škole vrtlarenja su predviđene i za početnike, ali isto tako i za napredne vrtlare. I ona će se sastojati i od teoretskog dijela i od praktičnog dijela. Uvijek u skladu, znači točno u vremenu kada se održava, raditi će se i učiti će se stvari koje su aktualne na vrtu, tako da će svi polaznici odmah nakon toga te iste naučene stvari moći i primijeniti doma. Teme o kojima će se učiti, govoriti u školi vrtlarenja, su planiranje vrta, dobri i loši susjedi u vrtu, tehnike sijanja i uzgoja po vrstama biljaka, razlike između biološkog i konvencionalnog vrtlarenja, korovi u vrtu, malčiranje, bolesti vrta, bolesti biljaka, štetnici i saveznici u vrtu, cvijeće u vrtu, berba i spremanje plodova, nastajanje i skupljanje sjemenja, priprema vrta za zimu, jedna jako zanimljiva tema mnogima, kreiranje šumskog vrta i voćnjaka, te samo neko jestivo i ljekovito bilje. Dakle, to su sve teme koje će se ispreplitati tokom cijele godine, a uvijek vezano za ono što je aktualno. Prva radionica biti će održana 4. svibnja, to je iduće subote, a prijave za prvu radionicu se primaju do 2. svibnja, zato jer je broj sudionika po radionicama ograničen. Prijaviti se može na e-mail biovrt@biovrt.com sa naznakom za školu vrtlarenja. Recite, rekli ste da je broj prijava ograničen. Na koji broj po predavanju? Koliko ljudi će biti po predavanju? Maksimalno 15, zato jer je to interaktivna radionica i zato jer više od toga ono ne možemo kvalitetno raditi. Biti je zapravo da i svi polaznici dobe kvalitetniju edukaciju i mogućnost postavljanja pitanja i dobivanja odgovora. Recite mi, gospođo Silvija, koji vam je bio poriv, odnosno povod za otvaranje ove škole vrtlarenja? Pa evo, ovo je, inače nisam spomenula, ovo je već druga sezona. Prva sezona škole vrtlarenja uspješno je završena prošle godine, bilo je održano 10 radionica i na njoj sudjelovali su polaznici iz cijelog dijela Hrvatske, čak su dolazili i ljudi iz Zagreba i iz Kutine.
A sami poriv koji sam imala je zapravo sve veći interes ljudi za ovaj tip vrtlarenja. I tako da je jednostavno bilo stalno dovoljno i upita i mailom i telefonom i ljude zanima kako to napraviti, pa onda jednostavno i odgovaramo na tu potražnju za tom vrstom edukacije i onda je napravljena ta škola vrtlarenja. Da li možemo reći da se radi zapravo o nekakvoj vrsti sumnje u sve više ovih, da tako kažem, nekakvih GMO proizvoda s kojima smo bombardirali po ovim velikim lancima i da su jednostavno nekako ljudi željni povratku prirodi i prirodnom? Da, složilo bi se s vama. Mislim da je upravo da nam se ponovo vraća svijest da s jedne strane nešto ne štima s tom hranom koja je u supermarketu, jer je ona po čistim zakonima tržišta, znači više se brine za profit nego se brine za čovjekovo zdravlje i svako malo izbija neka nova afera vezano za toksine, vezano za sve te stvari u tom procesu proizvodnje, tako da ljudi su onako, s jedne strane žele znati što jedu, a s druge strane nekako hvali im ta povezanost s prirodom. Nakon tih svih godina kako su se ljudi odlučili ne baviti time, sad vide da im nešto fali i upravo je to neki način povratka čovjeka prirodi, upravo na način da se sami uzgoje svoju hranu, zdravu hranu. Rekli ste da je edukacija sastavljena i od teorijskog i od praktičnog dijela. Kako bi taj praktični dio izgledao, da nekako našim slušateljima pojasnimo? Da, pa evo, sve stvari se prvo objasne, ali naravno dok vama netko samo, zapravo ono što je aktualno, ali dok vam netko tako govori, nemate neku cjelokupnu sliku. Tako da nakon teoretskog dijela ide se u vrt i onda se ukratko pokažu sve te stvari. Znači kako se sije, kako se napravi gredica, kako se skupi sjeme na određenoj biljci. Znači sve, upravo i zato se i to radi u biovrtu, jer na biovrtu se iskušavaju i rade svi ti oblici vrtlarenja. Tako da svi polaznici mogu odmah na konkretnom slučaju vidjeti što se uči. Je li možda postoji još nešto što bi u ovom kratkom razgovoru istaknuli, a što je veoma važno za školu vrtlarenja? Pa da, evo, znači svaka program je od 5 do 10 radionica i sve radionice biti će na vrijeme objavljene, odnosno 7 dana prije održavanja, biti će objavljene na internet stranici www.biovrt.com, a osim toga na internet stranici www.biovrt.com možete pronaći preko 300 tekstova upravo o biološkom vrtlarenju. Tako da u svako vrijeme, u svako doba možete doći do određenog savjeta. Isto tako se možete i pridružiti Facebook grupi Facebook grupi Biovrt u skladu s prirodom, gdje isto tako se konkretno daju i savjeti i nove najave. I za kraj, poručila bih slušateljima jednu divnu kinesku poslovicu koja je zapravo je meni bila divna i inspirativna. A to je: ako želiš biti sretan jedan dan, napi se. Ako želiš biti sretan godinu dana, oženi se. I ako želiš biti sretan do kraja života, postani vrtlar. Sa ovom prekrasnom kineskom izrekom starom, evo, završit ćemo ovaj razgovor. Hvala vam lijepa i puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama. Do slušanja. Hvala gospođi Silvi, hvala Robertu, idemo još malo zasvirati. Hrana bez stresa.